gledali dobrodošli z druge strani. Kvantna analiza medicine je tema o kojoj sve više čujemo, ali i dalje ne znamo dovoljno. Medicina je analiza koja nam omogućuje da preduhitrimo određene negativne procese u našem organizmu, još dok su u nastanku. Dijagnostika je nastala u Sovjetskom savezu za potrebe svemirskog programa i zrakoplovstva, a primjenjivana je za kontrolu zdravlja astronauta, pilota, vrhunskih sportaša te ljudi specijalnih zanimanja. Bez vađenja krvi, zračenja i neugodnih ispitivanja dobiva se kompletna analiza funkcionalnog stanja cijelog organizma. Pokazam Zašli izvanredne rezultate, medicinska diagnostika počela se primjenjivati i šire, pa sve do danas. Što je točno kvantna medicina, te zašto je dobila status medicine budućnosti, otkrići nam zdravstvena gospođa Zdenka Meljahet. Dobro nam došli. Do, hvala. Kako ste za početak? Evo, dobro, dobro. Evo, odmah nam možete lijepo objasniti što je to točno kvantna medicina koja spaja istočnu i zapadnu medicinu, klasičnu i drevnu. Da, kvantna, kvantna medicina vam je najnovija grana medicinskih nauka koja spaja saznanja iz biofizike, kvantne fizike sa energetskim poljem organizma. Ona je nastala u Sovjetskom savezu i što je važno napomenuti da je 1989. godine u Briselu dobila nagradu za medicinu 21. stoljeća. Ta medicina je jako interesantna zbog toga jer ona analizira najprije elektromagnetno polje čovjeka jer se bolest prvo pojavi na tom elektromagnetnom polju, a tek nakon nekog vremena se ona spusti na taj fizički nivo. Znači, to gleda praktički da je čovjek jedna cijela cjelina, je tako? Tako je. Mi nismo samo ono što mi ovdje vidimo. Znači, mi osim ovog vidljivog imamo i taj nevidljivi dio, to je to elektromagnetno polje, takozvano koherentno polje koje je više nalikuje laserskom i koje je karakteristika svih živih bića i u tom polju se nalazi kompletne informacije i maketa zapravo cijelog našeg tijela i organizma. Je li istina da svaki organ ima svoju energiju? Ima. Ima. Svaki organ ima svoju energiju. To vam je najbolje dokazala kineska tradicionalna medicina koja je stara 4000 godina i koja je točno ovoga, do dan danas se prakticira i na principima te kineske tradicionalne medicine napravljeni su i ovi naši aparati s kojima mi testiramo ljude. Ljudi su i dan danas dosta skeptični po tome iako je dokazano, iako je to jedna drevna medicina. Evo vi radite kao medicinska sestra, bili ste dugo u domu zdravlja i tu jednu klasičnu medicinu, jednu zapadnu medicinu. Kako je zapravo teško i koliko je teško objasniti ljudima evo ovu drevnu novu medicinu e, da to je malo problem u današnjem svijetu zbog toga jer naš čovjek mislim čovjek u sadašnjem trenutku odvaja energiju i materiju Znači, mi moramo doći na jedan nivo svijesti koji, bi, koji treba spojiti tu energiju i materiju jer nema ništa bez spoja energije i materije. Klasična medicina naša u kojoj ja radim svaki dan i ona uglavnom gleda čovjeka više samo na tom materijalnom nivou i tu e, ima sitne propuste. Ja ne velim one savršena i super, tehnološke, napredne i sve, ali u nekim segmentima ona ima propuste koje onda mi vidimo kroz ovaj elektro, kroz taj energetsko elektro dio e, ljudskog organizma, zapravo kroz te aparate. Bilo bi idealno kada bi se to dvoje spojilo, no međutim čekamo taj trenutak. Evo. Čekamo i nadam se da ćemo da. Da čekati. Po tome možemo reći da bi zapravo i trebali gledati čovjeka kao jednu cijelinu. Tako je, da. U pri principu evo, funkcionira kvantna medicina? Kvantna medicina vam funkcionira na, to, to možemo i dobro, ja ću vam vrlo jednostavno to protumačiti iz fizike. Znači, svaka naša stanica emitira određene elektromagnetne valove. I onda imamo mi aparate koji očitaju tu taj elektromagnetni val i onda mi vidimo da li je stanica zdrava ili stanica nije zdrava. I onda, ovoga na, na principu toga, imamo na aparatima odmah i mogućnost oporavka takve stanice i, i to je ono ključno gdje mi vidimo zapravo bolest koja još nije dobila na fizičkom nivou jedan teški problem. Nego možemo stopirati nastanak bolesti. Zapravo na tom elektromagnetnom staničnom nivou. Koliko drugo, dugo traje dijagnostika, Koliko dugo je treba minuta? Jako da kratko, evo, minuta i pol. Jako kratko i tu se analizira 47 sustava, cijeli organizam, sve se vide u tome. Koliko da. je bitna energia? energija za naše zdravlje? Najbitnija, da. Najbitnija. energije ili kako? Da, kako energija ovoga, zapravo vi mene pitate za elektromagnetno polje. Znači to je najvažnije da nama je to polje stabilno i da nema nikakvih nedostataka propusta. Aparat točno vidi gdje propušta to polje i onda to, taj dio moramo iscijeliti. Znači sa tom dijagnostikom zapravo dobijemo neku prevenciju, dobijemo Tako neku prije pri, pri, pri analizu. Kako izgleda ta jedna diagnostika? Pa ništa. Klijent dođe, onda ovaj, ja mu dam naprijed određene upute. Znači, najbolje je da dođe na tašte, da pije puno vode. Onda dođe, spoje se, spoje se na elektrode, znači stopala, drži u rukama elektrode i na glavu se spoji. I spoje se s aparatom i aparat je povezan sa serverom, internetom. Taj server ima bezbroj mogućnosti i informacija. I znači ja očitam preko toga aparata pacijenta, klijenta, pošaljem informacije na server i server mi vrati sve točno analize koje on, sve probleme ili zdravo ili nije, sve, sve mi vrati natrag kao jedan nalaz. To se sve može čitati u nalazu? O, može se svašta. To bi mogla nabaviti. Znači imamo kompletno kardiovaskularni sustav, znači srce i krvne žile. Ja bih ovdje spomenula najviše, to je najvažniji dio, zato jer u današnjem svijetu najviše ljudi umire zapravo od bolesti krvožilnog sistema. To su moždani udari, infarkt srca i tako dalje, alergije, kompletno sustav vitamini, minerali, kod žena recimo maternica dojke muški spolni organi uglavnom cijeli organizam sve, sve se može očitati sve apsolutno koliko psihoemocijalno stanje utječe na jako puno stanje. jako puno i također postoji e, mogućnost e, da se vidi koji programi su nama u podsvijesti i koji na, nama stvaraju određeni problem, a da mi toga na nekom svjesnom nivou nismo svjesni. Aparat to čita točno tu psihosomatiku i onda ovoga mi vidimo, ima problem s tim, s tim, s tim, i onda klient na sebi poradi da to ovoga spriječi ili da jednostavno dođe u dodir sa nekim dobrim psihoterapeutom koji onda na tom nivou rade. Znači, psiha i te kako može utjecati jako, na fizičko. Jako. Zdravlje. Evo tu smo spomenuli i fizičko zdravlje i neko psihoemocionalno, no u kvantu medicini se spominje i duhovnost. Kakve veze duhovnost ima sad to dvoje? A sad to je više manje, gledajte, prvo i osnovno to vam ne spada u nikakvu religiju. To nema veze sa religijom, a duhovnost je ovdje naglašena zbog toga jer ener, mislim to ne ne bi ja to rekla da je to duhovnost to je više energetski pristup liječenja pacijenata duhovnost da mjero. e da jer čovjek ima znači osim fizičkog ima i to energetsko polje u kojem su zapravo sve informacije i najvažnije je da znamo da se bolest prvo pojavi na tom elektromagnetnom polju a tek onda no, danas aure, je li tako? tako aura da i onda se tek može spustiti na fizički nivo a poante tih aparata prevencija bolesti znači da mi očitamo pacijenta dok mu je bolest na tom energetskom dijelu i onda spriječimo da se spuste na fizički nivo. Jel te aure, ta energetska polja zapravo štite da. nas prije nego što dođe upozoravanje kako do bolesti Tako ili kako je, da. funkcionira. I štiti i zapravo tu se sve nalazi bitno za naš fizički nivo postojanja. A tko se može doći na dijagnostiku? Mogu doći svi, znači i mala djeca i odrasli, ali ne, ja ne primam trudnice, ne volim ništa raditi sa trudnicama, tako da svi osim, osim, male dje, osim trudnica mogu doći. Svih dobnih skupina, to su vam elektromagnetna emitiranja koja su vrlo niskih frekvencija tako da djeci da dapače pomaže. Da znači to je bez vađenja krvi bez, bez ičega da što, što najviše vaše klijente evo recimo iznenadi kad dođu na, na to a pa iznenadi ih njihovo zdravstveno stanje i imamo par slučajeva gdje smo na vrijeme otkrili jako teške probleme sa srcem infarkt srca smo recimo otkrili za pet dana prije znači na elektromagnetnom polju informacija za infarkt srca bio je pet dana unaprijed nego je bio na fizičkom nivou to je, to je jako pomoglo da, da je klijent uspio poduzeti pravilne mjere no, sa klasičnom medicinom da ne bi da ne bude pre nekakvih teških poslije i tako uglavnom puno stvari, puno bolesti se može na, na tom jednom dijelu prevenirati da se ne bi spustilo direktno na fizički i da ne bi došlo do nekakvih teških oboljenja. pro na kraju sve je spojeno jedno s drugim. Dakle, sve je spojeno jedno s drugim i ne, ne smije se više gledati odvojeno energetski dio čovjeka i materijalni, znači materijalni ove fizički i energetski. To mora biti spojeno. Kako te da. aure funkcioniraju? Pa svaki čovjek ima svoju auru koja izgleda, to smo vidjeli slike, ja pokažem ljudima uglavnom sliku njihove aure na našem tretmanu. To je kao jedan, jedan zaštitni omatač koji ljuske jajeta. Znači, unutra je žutanjak i gore bjelanjak i ljuska i onda ona štiti da ne bi nikakvi negativni utjecaj znači elektromagnetnih polja, zemaljskih nekakvih štetnih zračenja ne bi ušlo u, u energetsko polje. A da bi mi imali adekvat i zaštićenu auru, mi moramo dosta raditi na sebi, moramo paziti na puno stvari ja ljudima dam direktne upute kad oni dođu, točno što trebaju raditi, kako, kako to popraviti i tako dalje. Kako se zaštititi recimo od loših negativnih zračenja i kako zapravo i može li se uopće popraviti kada se ošteti aura? Može se popraviti. imamo više, više načina. Postoje vam mali kućni uređaji koji su slični mobitelima koji se nose i oni na određenim frekvencijama popravljaju nama i mogu se programirati Prema, a, prema nalazu koji mi analiziramo prilikom e, tretiranja čovjeka, znači mogu se znači, prema tim frekvencijama au raspriječiti, može se pravilnom ishranom, piti dovoljno vode, boravkom u prirodi i boravkom e, onako bosna na zemlji to jako, jako pomaže i, i mora se jako paziti prehrana. Znači, da, i, opće, stil, i stil, stil života mora biti da je što manje stresa, da je čovjek zadovoljan, zahvalan i tako. Evo. Jesmo li mi obnovljiva energija? Jesmo. Ili, znači Jesme. može se sve obnoviti? Može. Dokle god postoji i, i, i jedna zdrava stanica u ljudskom organizmu postoji mogućnost iscijeljenja. Koliko su zapravo alergije i neke, ti neki faktori koji uopće ne primjećujemo zapravo i štetni za naše cjelokupno zdravlje? Jako su štetni, jako narušavaju naš imunološki sistem. Ovdje bi ja još naglasila i naš suživot sa određenim mikroorganizmima. Mi moramo sebe jako paziti da, da imamo što manje parazita u tijelu, da imamo što manje virusa, bakterija, protozoa, gljivica. Znači mi moramo sebi raditi određene detokse. Sad je recimo idealno vrijeme korizma u kršćanstvu da se ovoga organizam pročisti. Najbolje su prirodni načini pročišćavanja i ovoga, određene dijete, dovoljna količina vode. Znači, i trebamo ubiti te sitne, te parazite mikroorganizme koji nama zapravo narušavaju imunitet i onda nama izazivaju koje kakve bolesti karcinome. Evo, na 2000 testiranih ljudi od karcinoma svi su imali jednu helmitozu koja se zove fasciolopsis buski, koja je medicinski znanstveno dokazana da izaziva karcinom kod ljudi. Znači, meni čim dođe neko sa tim, prva stvar koja je najvažnija je da se čovjek očisti od tih helmitoza. Parazita. Parazita, tako Svi je. Svi imamo parazite. Svi imamo, da. Kako se može očistiti od parazita? Evo, postoji recimo najjednostavniji prirodni lijek, postoji vam zakupiti, imate antiparazitne programe u apotekama, a tu vam spada uh, klinčić. Uh, go, uh, pelin i ovoga uh, ovaj, uh, ovaj tinktura ljuske crnog oraha. Znači, opet sve iz prirode. Sve prirode. To se pije mjesec dana i onda dva dana zadnja dva dana se očiste crijeva sa gorkom soli i onda dođete na testiranje. I ako još ostalo parazita, moramo nažalost još ponoviti tu kuru dok ne bude neki prihvatljivi, 100% sterilni ljudi jako malo ima. Ali opet, točno vam piše na našem aparatu koju imate helmitozu i u kojem postotku. I onda ako je manje od 50%, 30%, 20%, to je još nekako prihvatljivo. Da. Evo, rekli smo da zapravo negativne misli, negativno nekako raspoloženje može utjecati na naše zdravlje. Postoji li i obrnuta varijanta da zapravo i na naše, naše zdravlje može utjecati negativno na naše razmišljanje? Može, može. Znači, opet sve jedan krug. Da, to vam je začarani krug, ali uvijek vam dođe, prvo vam dođe znači, misao, prvo vam dođe misao, izaziva emociju i onda vam ta emocija izazive, izaziva promjenu na tijelu. A tu bi ja još rekla jednu stvar jako bitnu, da širenje informacija unutar ljudskog organizma je jako brzo, brže od brzine svjetlosti. Znači, ako mi doživimo nekakav stres, nama se to toliko brzo raširi i opće bolesti ili nešto po organizmu brže od brzine svjetlosti što je čak i Einstein zbunjivalo strašno i tako da mi moramo dobro paziti da smo ne, na neki način radom na sebi da smo u nekakvom staloženom odnosu sa sobom u miru da ne bi došlo do nekakvih stresnih situacija i nekakvih promjena onda opet na tim staničnim nivojima, na tim elektromagnetnom polju stanica i tako. Sve se da onda bi se to protiv put... stresa, moramo ga biti i svjesni. Tako, tako je, da. I zapravo da, da. nismo ni svjesni koliko stres utječe na nas, koliko neka negati... negativna riječ, nego to sve jednostavno držimo u sebi. Ostaju li sve te traume na nama? Ostaju, da. Ostaju. Ako ne znamo to do dobro procesuirati i ako ne znamo se nositi sa tim ako dobro ne provedemo to kroz taj emocionalni naš e, sustav ostanu da i izazovu nekakve promjene bolesti Svak, svakome lupa na neki drugi organ ali to nama lijepo jako dobro očita naš e, aparat i onda imate tamo jedan, jedan dio koji se zove psihosomatika i on točno kaže problem sa srcem problem s bubrezima zbog tog i tog mentalnog obrazca, straha nečega E, I to to lijepo piše i klijent poradi malo na sebi ili ode kod nekog psihoterapeuta i jako dobri su nam rezultati. Je li ikad prekasno doći na dijagnozu? Nije, nije. A pre rano? Ne, niti pre rano. Znači možete doći bilo kada? Može kad. doći kad bilo ko osjeti neku potru, čisto iz nekakvih preventivnih razloga, čisto iz nekakve znati želje ili već ima nekakvu ozbiljniju dijagnozu. Jer mi znamo naći rješenja i za neke ozbiljnije dijagnoze koje recimo klasična medicina ima jedan drugi sistem liječenja, mi imamo malo drugačije. Recimo karcinom u kineskoj tradicionalnoj medicini se zove upala organizma. I onda mi imamo jedan drugi sistem pristupa u opći lječenju tak nećemo i polako ljudi imaju dobre rezultate i dobro se nose sa svojim bolestima. Osim samo analize, pregleda, prevencije i naravno znanja o tome što smo mi i kako funkcioniramo, možemo li reći da zapravo kvantna medicina kaže da smo mi sami sebe možemo istijeliti? Jesmo li toliko moćni? M Mogli bi postati. <laughs> Mogli bi. Postoje vam ovi aparatići, recimo, za kućnu upotrebu koji vam imaju po 300 programa za liječenje. Znači da vi umjesto, kad imate nekakvi oblik glaobolje, umjesto brufena, naprijed nekog analgetika, postavite si frekvenciju koja vama to iscijeli. I onda će ta frekvencija djelovat na uzroku zapravo vaše glaobolje koja može biti koje izne ili stres ili nešto drugo i onda možemo mi polako sa što manje tih farmakoterapijskih farmaceutskih pripravaka, možemo si iscijeliti i pomoći bez da pijemo puno ljekova ili nekoje kakvih ti kemijskih pripravaka. Znači um je i snažan? Je, i um i još malo pripomoć sa nekakvom aparaturicom može se jako puno napraviti. Je li onda znači da je sve to do nekog programiranja, reprogramiranja našeg uma, zapravo naše snage uma? je. Je. Sam da, je, je rekao isto tako da naša, naša podsvijest dok mi spavamo radi, kada bi na kraju slušali neke frekvencije, određene zvukove i pozitivne neke afirmacije riječi, naš mozak bi se sam uvjerio, s obzirom da mi nismo da. Svješni, svjesni pod našom podsvijesti, da tako funkcionira i na kraju, nakon 21 dan, bi sebi mogli uvjeriti da možemo i Da, to je stvari. istina, to je dokazano znanstveno i to, i to radi, to funkcionira. Znači, na dakle. kraju opet dođemo sve na jednu celinu. Sve, sve se zaokruži i sve je jasno u Kako krenuti uh, s tine? da eto, nekako dobijemo tu celinu? Pa evo, rad na sebi. Znači, prvo detektirati što nas moći. Mogu vam reći iz osobnog iskustva. Ja sam krenula sa intenzivnim radom na sebi kad sam počela raditi hitnoj, u hitnoj medicinskoj pomoći. Imala sam čudne nekakve glaubolje. To je bilo 1990. godine. I ja sam, nisam htjela piti nikakve tablete i onda sam ja shvatila da je to zapravo meni od stresa. I krenula sam sa jednim oblikom meditacije, transcendentalnom meditacijom, koja meni dala jako puno energije, ja sam mogla jako puno raditi, koja me je smirila, koja mi je maknula sve te zdravstvene tegobe. I polako, malo po malo, uvijek mi je isplivalo nek nešto na čemu sam morala poraditi. I ja sam tako do dan danas uvijek nešto na sebi radim i uvijek nešto to s nečim spojim i polako si pomažem. Evo, ne znam, hvala Bogu, do sad nemam nekakvu ozbiljnu diagnozu, um, nemam ništa, ne pijam nikakve ljekove. Ali predajete možda... i pomažete drugima, eto, upravo u ovom ne, načinu tako medicine. I vi ste sami dokaz da eto, i možemo i zapadne, i u istočnu, i zrevne, u alternativnu, da se može. sve što može spojiti, zapravo od svuda pomalo uzeti. Tako je, da. Evo, za kraj, zašto je zovu medicinu budućnosti? Zovu je zbog toga jer što više tehnologija napreduje, mi, mi dobivamo puno više saznanja na tom e, subatomskom nivou zapravo, jer e, kvantna medicina djeluje na nivou sto tisuća manjem od atom, najmanjeg atoma u ljudskom organizmu i to je jedna informacionalna medicina. Znači kad vi skužite problem da je na tom toliko mikro nivou Znači, ako tu vidimo problem, mi ga možemo popraviti. Ja smatram da u budućnosti će biti jako puno i zdravih ljudi i bit će to uz pomoć tehnologije jako, jako sve dobro i dobro za čovjeka. Koje usvjerimo, naravno, na dobar, je. Na pozitivan način. Može neka evo poruka za naše gledatelje? Što je najbitnije eto, da bi postali jedna cijelina? E, tu je, da. A najbitnije su, ja uvijek rećem od osnovnih spa, stvari. Znači, spavanje, sa, znači san, hrana voda i pozitivni stav i pozitivno razmišljanje. To je jedna baza iz koje vi možete dalje napredovati i iz koje vi možete dalje apsolutno biti i zdravi i pozitivni i dobri. Ja čim ste vi zdravi pozitivni veseli, vama se puno manje u toj visokoj vibraciji ta vibracija ljubavi znači vama odbija automatski stvar štit da odbija sve u negativnost sve bolesti i čo čovjek bude zdrav. To je baza. Da to je bitno biti u dobrom okruženju. Je. I to isto, da. Hvala vam lijepa, gospođo Zdenka, što ste Nemo bili na s nama i podijelili vaše znanje u ovih kratkih 25 da. minuta. Stvarno puno znanja. Hvala vama na pozivu. Hvala lijepa. Eto, to bi bilo sve od nas i na kraju ćemo se sjediti tanjšo na koji je rekao da je život kao bicikl. Samo treba držati balans i keep it forward, to jest držati naprijed. Hvala vam lijepa što ste bili uz nas i vidimo se sljedeće srijede. Doviđenja.